Umjesto za obnovu hotela Plat, 29 milijuna kuna pozajmljeno Agrokoru. Donosimo kronologiju događanja vezanih za ovu kapitalnu investiciju. Denis Pavela iz Udruge Sigurnost u prometu ponudio rješenje problema kružnog toka u Lapadu. U gradu Dubrovniku pozdravljaju inicijativu. Natkrivanje placa u Gružu do daljnjega na čekanju. Kapetanić ne želi ulaziti grlom u jagode. Ovo je Dnevnik Dubrovačke televizije. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Čak 29 milijuna kuna namijenjenih za obnovu hotela Plat završilo je u Agrokoru, izvijestila je N1 televizija. Slijedom toga donosimo kronologiju događanja vezanih upravo za ovaj projekt. Hoteli Plat 60. su godina prošlog stoljeća bili vrhunski primjer hrvatskog turizma, a odlikovala ih je visoka kvaliteta. Najbolje to zna bivši zamjenik direktora hotela. U Platu je radilo 350 do 400 ljudi, većina tih zaposlenih bili su stalno zaposleni. Mi smo naš personal konstantno dopunjavali đacima ugostiteljske škole, ondašnje čuvene ugostiteljske škole, to su prvenstveno kuhari i konobari koji su bili okosnica rada, svakako tu su recepcioneri i cijeli ostali pogon koji pripada jednome hotelu. Vrijeme i rat učinili su svoje, te je planirana obnova. Hotele Plat je prije nešto više od 2 godine od države preuzela tvrtka Karizma Hotels Adriatic 4 d.o.o., a u veljači ove godine 428 milijuna kuna vrijedna investicija proglašena je strateškim projektom. Najavljeno je čak 550 smještanih jedinica visoke kvalitete. Znači, svi objekti osim 4 vile koje će biti rekonstruirane, postojeće 4 vile će biti obnovljeni, to znači imat ćemo 600 novih ključeva na kraju i približit ćemo se prije ratnom kapacitetu koji iznosi oko 1300 ležajeva. Partner u projektu je i TUI koji je odlučio u Platu postaviti svoj najpoznatiji brand deluxe kategorije koji garantira procvat ne samo župskog i dubrovačkog, već i hrvatskog turizma. Mislim da ćemo biti prvi u Hrvatskoj koji idemo sa svim map bazenima, to je znači cjelokupno jedno krilo centralne zgrade hotela će imati svoje svi mapove, znači da gost odmah iz sobe ima svoj bazen. Lokaciju je u veljači posjetio i resorni ministar. Plat je iznimno bitan što je uspio praktički u 2-3 godine iz tvrtke koja je bila praktički pred stečajem otkupiti, naći se investitor, ovaj projekt i još neki koji su u pripremi za projekt, dakle strateške projekte, su dokaz da vlada ovim načinom pristupa investicijama želi što prije doći do kvalitetnih iskoraka. Problemi s obnovom započeli su aferom Agrokor. Naime, upravo ta Todorićeva tvrtka ima značajan udio u hotelskoj grupaciji, zbog čega se još u travnju počelo špekulirati o mogućoj prijetnji za obnovu hotela Plat. No iz Karizme su uvjeravali kako sve ide planiranim tijekom. Prošlo je više od godinu dana od rušenja postojećih objekata koji bi nakon obnove trebali zaposliti oko 600 ljudi, a prvi gosti trebali bi stići u sezoni 2018. po nekim najavama i 2019. Izjavu od novog direktora hotela vezano za spomenutih 29 milijuna kuna nismo uspjeli dobiti, a je li afera Agrokor polučila svoju prvu veću žrtvu u našoj županiji, znaće se vrlo brzo. Denis Pavela iz Udruge Sigurnost u prometu ima potencijalno rješenje za kružni tok u Lapadu koji je često predmetom ismijavanja. Iz grada pozdravljaju njegovu inicijativu, a sve detalje oko ove teme donosi Nikša Grljević. Malo se vozi, pa se malo stane, pa pješaci prođu. I tako svaki dan na jednom od rijetkih kružnih tokova koji uz pješački prijelaz ima i semafore. Jedan od glasnijih kritičara ovog projekta predlaže rješenje. Treba ga doslovno izbrisati. Ne u ovakvom smislu, ali treba neke točke koje se nalaze u njemu, odnosno elementi koji ne bi trebali biti u njemu, treba ih ukloniti. Kao što su, vidimo, pješački prijelaz, odnosno uređaj za davanje znakova prometnim svjetlima, odnosno semafor. Kada vidimo ovaj kružni tok, mi možemo zaključiti samo jedno, da prilikom izrade istoga nije se vodilo smjernicama iz pravilnika o projektiranju kružnih raskrižja. Rješenja osim brisanja ima još. To je pothodnik. Ali s obzirom da možda grad nema trenutno financijskih sredstava, mi predlažemo da se navedeni pješački prijelaz izmakne iz kružnog toka, tako da imamo kružni tok u cjelini, da ga maknemo tamo gdje je on najsvrsihodniji, to je trgovački centar DOC, gdje su i lokali uz taj trgovački centar. I ono što je najbitnije, zarotirati autobusno stajalište koje se ovdje nalazimo, vidjeli ste, snimili ste, da ga zarotiramo sa taksi stajalište.
Ipak prometno gledano većina rizičnih točaka u Dubrovniku je vezana uz magistralu. One su već, dosta njih je prepoznato, prvenstveno to je točka u Čajkovićima koja je i na inicijativu udruge gospodina Pavele detektirana još prošle godine, napravljen je projekt, odlučeno da ćemo u tu rekonstrukciju ići odmah, dakle na jesen čim se steknu za to svi uvjeti van sezone. Naravno u planu su sanacije ugrožavajućih točaka, u fokus ove administracije i sama pošta Lapad. Tako se u zadnje vrijeme često spominje rješenje tehničko na pošti Lapad koje je zadnjih godina razmatrano nekoliko tehničkih rješenja. Jedno od tih je bio i pothodnik dole od kojih se u konačnici, ne mogu reći odustalo, ne znam dovoljno o tome projektu, ali u svakom slučaju nije realizirano. To je bila ova sad zadnja inicijativa gospodina Pavele koju mi svakako pozdravljamo. Građani su svjesni problema kružnog toka, ali još nekih stvari koje bi valjalo napraviti u Lapadu. Pa ovaj čvor je slabo riješen i jedino bi se možda moglo pothodnikom riješiti, da pješaci prolaze nesmetano, vozila idu nesmetano. A ne znam što bi vam rekla, bolje bi bilo neko to podzemno da se napravi, da se tu nešto riješi, ali boga mi, otamo kako se ide od Lapada, treba puno čekati. Ja neka s osinom idem, boga ti po sat vremena ne možemo s otale riješiti, mislim kasnije one ure. Ne znam, i neka riješe nama onaj tamo kod Pimove butige, neka riješe onaj da imamo gdje čekati autobus. No, tok je dobar, samo što je kratko vrijeme za pješake. Inače, u redu. Znači bolje nego što je prije bilo. Bolje, bolje. No za kraj, barem je ovaj sugovornik zadovoljan svime. Projekt Place u Gružu najavljen je još prošle godine. Bivši direktor Sanitata Vedran Kunica prezentirao je projekt i najavio radove u studenom. Hoće li se oni realizirati, zna Hrvoje Curić. Obnova Gruške place, teška 10 milijuna kuna, u potpunosti je trebala biti financirana od strane Sanitata. Međutim, prilikom realizacije javne nabave, projekt je naišao na probleme. Pitali smo bivšeg direktora Sanitata koji je ovaj projekt i započeo, što se zapravo dogodilo. Dakle, javna nabava je raspisana početkom 5. mjeseca, što potvrđuje pripremljenost projekta i cjelokupne dokumentacije. Krajem 5. mjeseca došlo je do novih okolnosti po pitanju Ministarstva kulture, odnosno dozvole Ministarstva kulture, koje je nažalost kasnilo. Zbog tog kašnjenja morali smo zaustaviti proces javne nabave, ali sve je to dio posla. Znači, ukoliko se na projektu nastavi raditi, definitivno se mogu ispoštovati oni najavljeni rokovi i tržnica se može već krajem ove godine ili početkom sljedeće godine počet realizirati. Razgovarali smo i s trenutnim direktorom Sanitata o sudbini ovog velikog i značajnog projekta. Ovisi o tome kad će grad reorganizira upravu, gradonačelnik to najavljuje, da možemo ozbiljno razgovarati o eventualnoj izmjeni projekta u Gružu. Ta investicija može ići sama ako se osigura adekvatan broj parkirnih mjesta. Bez toga ja vam kao uprava neću to ići bez izričitog naloga osnivača. Najavljeni početak radova bio je studeni ove godine, no izgleda da u stanju kakvom je neće biti uskoro realiziran. Kako je Kapetanić već napomenuo, parking je ključna stavka ovakve investicije. Sigurno ću tražiti od vlasnika Sanitata, grada Dubrovnika, da zajedno s prometnim odjelom mi da točan odgovor i predložit ću novi prometni projekt. Jer za ući ovako skupu investiciju, skupu s obzirom da je Sanitat mala tvrtka, treba će s osnivačem, gradom Dubrovnikom, definirati ide li se u izmjenu prometnog projekta Gruža, da mu vratimo onu staru slavu. Mi jednostavno moramo stabilizirati tvrtku i onda odluči što dalje. I evo, na kraju da vam rečem, sigurno da je projekt vrijedan. U njega će se ići, ali ne grlom u jagode. Pitali smo i naše sugrađane što oni misle o potrebama Gruške place. Mnogo toga, ali nastrešnica ne bi bila zgorega. Ipak, kad kiša pada i ovo je napravljeno grubo, upravo kroz koridor, kroz koji ljudi prolaze kad pada kiša, na glavu im pada. S jedne strane su prodavači zaštićeni, a kupci ne. Pokrivena treba pokriti placu, napravi placu i gotovo, jer ovo je vjetrometina, ništa drugo. Kada bi imali kompletnu ponudu,
i da to nešto prestaje. Svi gradovi imaju neku tržnicu pokrivenu, a mi evo zavisimo o vremenskim uvjetima kako će nam biti. Prema tome, mislim, a parking da ne govorim, to je inače problem ne samo pjace, nego grada Dubrovnika. Projekt rekonstrukcije Gruške place i dalje postoji, no izgleda kako će zbog različitih pogleda na njegovu realizaciju te raznih problema koji su ga snašli do daljnjega biti na čekanju. Dubrovnik je dobio još jednu laskavu titulu. Ove godine proglašen je najboljom destinacijom za kružna putovanja na istočnom Mediteranu. Više u informativnom bloku vijesti. Dubrovnik je proglašen najboljom destinacijom za kružna putovanja na istočnom Mediteranu po izboru najvećeg svjetskog online kruz portala. Tijekom 2017. u Dubrovniku se očekuje 577 ticanja i oko 760.000 putnika na kružnim putovanjima, što je u odnosu na prošlu godinu 11% manje ticanja i oko 9% manje putnika. Dnevni broj posjetitelja s kruzera limitiran je na 8.000. Prema procjeni rasta broja noćenja od 5% u odnosu na prošlogodišnju sezonu te na temelju broja stanovnika iz popisa iz 2011. u kolovozu će se u Dubrovačko-neretvanskoj županiji broj stanovnika povećati za 51%, pokazuje analiza Hrvatske gospodarske komore. Uz to povećanje potencijala potrošnje hrane i pića u kolovozu iznosi oko 233%. Na platou pokraj žičare na Srđu 27. srpnja održat će se tržnica poljoprivrednih proizvoda. Sajam će okupiti male proizvođače, a radno vrijeme sajma je od 9 do 21 sat. Na sajmu će se predstaviti proizvodi proizvođača iz Dubrovačke regije koji će biti dostupni prodaj. U sklopu sajma organizirat će se i koncert grupe OPG 27. srpnja s početkom u 23 sata. Ulaz na koncert je besplatan, a održat će se u Lazaretima. Tradicionalni nastupi folklornog ansambla Linđo na Dubrovačkim ljetnim igrama počinju danas na Ataraci tvrđave Revelin, a program nastupa na 68. igrama bit će obogaćen i premijernim točkama. U nastavku glazbenog programa 68. Dubrovačkih ljetnih igara, a uoči premijere Handlove opere Orlando, hrvatski barokni ansambl nastupit će u klaustru samostana Male braće u četvrtak 27. srpnja s početkom u 21 sat i 30 minute izvodeći program naziva Viaggio Musicale. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 u kojoj će urednice voditeljica Danijela Demarin ugostiti Marija Bekića, ravnatelja Opće bolnice Dubrovnik. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Vlaho Kljunak novi je vršitelj dužnosti ravnatelja folklornog ansambla Linđo. U sljedećem prilogu donosimo kratak razgovor s njim. Na mjesto Anuške Matošić privremeno je zasio dugogodišnji folkloraš vezan uz kulturno-umjetničko društvo Ćilipi. Vlaho Kljunak još je 80-ih krenuo u školu folklora. Negdje 89. posto plesa čuvao našem sastavu, 90. I onda sam nakon toga sudjelovao u radu uprave i postao sam voditelj škole folklora. Kljunak dodaje kako KUD okuplja veliki broj mladih, a on se trudi na njih prenijeti ljubav prema folkloru i kulturnoj baštini. Evo, bio sam u ponedjeljak na provama, predstavio sam se ansamblu. Radilo me što sam vidio veliki broj plesača, bilo je veselo, razigrano, vidio sam da ih ima puno i nadam se da će sve proći u redu. Kljunak još nije službeno preuzeo dužnost i to zbog odsustva donedavne ravnateljice, a svoj plan za poboljšanje odnosa unutar Linđa nije nam htio otkriti. Za početak tek trebam doći, preuzeti dužnost i upoznati se sa svim funkcioniranjem ureda i tako dalje, tako da kažem, ne mogu sad ništa detaljnije pričati dok ne vidim kako stvari funkcioniraju trenutno. Dubrovački gradonačelnik potaknut neslaganjem unutar ansambla koja traju godinama ustvrdio je kako je promjena vodstva ujedno i posljednji pokušaj pomoći Linđu. Javna ustanova folklorni ansambl Linđo mora biti svjesna da se radi o javnoj ustanovi koja radi, posluje i nastupa u ime grada Dubrovnika. I gradski vijećnici svjesni su količine problema unutar Linđa. Jedna specifičnost Linđa kroz sve ove godine je da su ti amateri bili veći profesionalci u svome djelovanju, u svome plesu, pjesmi i tako dalje i ponašanju nego zaposlenici Linđa. Prvi period je dobro krenulo, kasnije nestala komunikacija. Zato što niko od njih nije mogao shvatiti da je Linđo stvaran
za turističku djelatnost, a ne za etnologe. Pred Kljunkom je veliki izazov, a njegov prvi test je večerašnji nastup Linđa na Taraci Revelina. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala lijepa na pozornosti. Do sutra, srdačan pozdrav!